reporter Kadija Dačuljak. U glavnom gradu Herceg Bosne niti danas nije bilo mira. Ekstremne muslimanske snage armije Bosne i Hercegovine svom su žestinom napadale postrojbe Hrvatskog vijeća obrane. Dvodnevni sukob Hrvata i muslimana obilježava i današnja uspješna akcija spašavanja hrvatskih civila zatočenih u dijelu grada koje kontrolira armija Bosne i Hercegovine. Ovo je zgrada među Mostarcima popularno nazvana Vranica, inače sjedište zapovjedništva armije Bosne i Hercegovine. U njoj muslimanski ekstremisti drže hrvatske civile. Vojnici HVO-a opkolili su taj dio grada i pozvali muslimane na predaju. Nakon dvodnevnog pružanja otpora, čiju žestinu nikada nije osjetio srpski agresor, muslimani su se ipak predali. Ona prva grupa od njih 12 dokazuje kako je ovaj sukob dio planirane i smišljene muslimansko-srpske politike. Naime, muslimanski borci uglavnom su dovedeni na vešanja s namjerom da se spoje s prije ubačenim ekstremistima. Zamisao je bio da se spoji na taj način linija Konjić, Jablanica, Breznica, Solac, Mostar, koju bi kontrolirala armija Bosne i Hercegovine. Današnjom akcijom taj lanac uspješno je prekinut. Bilo je oko 70 ekstrema, predali su se skupo s civilima, presvukli su se u civilna odjela, pobacali su puške po haustorima i predali su se ovako, izišli su skupa sa civilima, sa Hrvatima koji su držali kao taoce. Maltretirali su naše te ljude, tjerali su i da gaste požare po haustorima i tako. Akcija ipak uspjela, bilo je povrijeđeni ranije. Mrtvih naših člana nije bilo? Nije bilo, ovaj put ne. Ovaj zapovjednik govori o drugoj grupi muslimana, onoj koja je svoju izdajničku borbu htjela prikriti pretplaćeći se u civile. Dio njih još prije par mjeseci borio se s Hrvatima protiv srpskog agresora. Ostaje pitanje na čijoj su već onda bili strani. Pa nije niko očekivo da će on to napraviti, da će se nam tako ponijeti na Hrvatsku. Vojnici Hrvatskog vijeća obrane ističu kako je vrlo indikativno da gotovo tjedan dana na grad nije pala niti jedna srpska granata.